ja nikad neću povuć priču o vjeri i o crkvi, doći na, znaš ti ko je Isus i takve stvari, nego gledam svojim primjerom pokazati svojim djelima ono što vjerujem. I mislim da je to najbolje evanđelje za te ljude. Evo ga. Bok. Od svih studija koje imamo, ipak smo se odlučili za ovako malo pišači. Prirodni studij. Tako je. Najljepši. Dragi naši, sa nama je Stjepan Lah. Bok. Stjepan je mladi glazbenik, tata malenoga Benjamina. Laha. Koliko je star? Benjamin ima već punih 9 mjeseci. Jako je sladak. Pozdrav Benjaminu i mami. Stjepan Lah, inače ima 26 godina. I friško je oženjen, zapravo. Pa evo, godina i pol, malo više. Godina i pol. I hodaju sa svojim djevojkom tadašnjom godinu dana samo, jel? Godinu i 3 mjeseca. Do vjenčanja. Do vjenčanja. Brzo ste se vi odlučili. Da, kako to? Ohrabri malo naše muževne budite. Pa, kako to? Meni su uvijek govorili prije, ono, kad sam imao neke veze i kad nisam imao, kad sam bio bez veze. Da... Kad dođe ona prava, da to znaš jednostavno. Sad, ovoga, to je mene bilo čudno, kao hoću li i ja znat. Stvarno malo zvuči nadobudno. Ali ovoga, jednostavno, najjednostavnije to kad je došla prava, znao sam da je prava i nekako smo odmah zdravo i krenuli. I sve je išlo jednostavno kako treba, sve se samo slagalo i onda je... Prosjedba nakon 9 mjeseci bila nekako logičan slijed. Inače logičan slijed, da. Pa meni. Možda nije mojima. Sjećam se mamine poruke kad sam joj javio da sam zaprosio Jelenu. Inače sam ovako dosta spor u svemu i ja bih rekao temeljit. Ali kad sam joj zaprosio, došla je poruka ona. Ko bi rekao, svemu tako spor, a sad tako brzo. Ali... Brzo je došao i maleni Benjamin. I kako se sad snalaziš u tim očinskim vodama? Pa super mi je, uživam s njim. Sad evo već neko vrijeme nisam doma. Tu su me obaveze dovele u Zagreb. Već evo 3-4 tjedna pa je malo teže. Ali trudim se ne misliti puno o tom. Inače, kad smo svi skupa, puno vremena smo zajedno, posvećeni smo njemu i trudimo se što više pričat s njim, igrat s njim, a ne kao što danas znaju možda roditelji pusti dijete u sobu nek se igra, ja imam svoj mobitel, ja ću se igrat s njim, pa onda to možda kasnije se ne pokaže najboljim, no. Tako da evo. Pjevaš li mu? A pjevamo, pjeva i on meni. Već je mali talent. Je, kad uzmem ovoga gitaru nešto krenem lupati jer još nisam naučio basirat, odmah on tako da, mogao bi biti na mene. Pa Stjepan, evo sad stvarno ono, baš poznati, Emina i ja uživamo u tvojim spotovima i pjesmama. Kako kombiniraš tu taj estradni svijet i vjeru? Pa vjera je nešto što smatram da se treba živjeti. I kad sam u tom svijetu glazbe i sa svim tim ljudima gdje nema puno vjernika na ukupni postotak ljudi. Ovoga, da. Ja nikad neću povuć priču o vjeri i o crkvi, doći na, znaš ti ko je Isus i takve stvari, nego gledam svojim primjerom pokazati svojim djelima ono što vjerujem. I mislim da je to najbolje evanđelje za te ljude, najbolji primjer je vlastiti, biti dosljedan sebi i živjeti ono što vjeruješ. A onda će njih to kad tad sigurno zaintrigirati da se pomisle zašto je on uvijek sretan, ili na drogama, pa nije.
Šta bi moglo biti? Stjepane, pod povećalom si javnosti. Svi vidimo šta radiš, šta činiš, šta govoriš, kako pjevaš. I vjerujem da ti nije lako, ali kako ti vjera pomaže u tom svom tom nekom džungli, tom stresu, na pozornici, u mjuziklima, svemu što radiš? Pa puno pomaže jer nekako u vjeri znam tko sam, odakle dolazim i kuda idem, koji mi je neki cilj. I onda jednostavno stalno si moraš to posvješćivati da ne zabriješ nešto drugo, jer puno ima tih zavodljivosti, recimo kad ti neko plješće svaki dan, poletit ćeš ako nisi čvrsta na zemlji. I stvarno kažem, ima puno tih nekih slatkih stvari koje te mogu vrlo lako odnijeti i ponijeti, a bitno je onda u tome svemu ostati nekako ponizan i realan i znat da to što ti radiš je samo tvoja služba, da si to dužan raditi jer imaš taj talent i dužan si ga dijeliti s drugima, jer uzaludan ti ako ga držiš za sebe. Tako da smatram to nekim ciljem toga što radim, a onda je lakše i nekako ostati normalan u svemu tamo. Stjepane, kada si otkrio da je glazba tvoj talent, da se želiš s tim baviti i kako si se odlučio jednostavno zakoračiti u taj svijet glazbe? Pa dosta kasno zapravo. Prvi nastup mi je bio, iako to ne priznam, prvim nastupom u trećem razredu srednje škole na božićnoj priredbi. To je bio jedan kip koji pjeva ovako s mikrofonom nekim u ruci. I zapravo kad sam došao u Zagreb na faks, sam odlučio malo poraditi na tom talentu. Tad već kroz srednju školu su me ono prijatelji, ne znam šta je bilo, Hrvatska traži zvijezdu, prijavi se na to, ali nisam se osjećao spreman. Imao sam talent, ali nisam još ništa radio s njim. I onda sam mislio, ono, dobro, pjevat ću tu jednu pjesmu koja mi ide, i šta onda? Onda ću se izblamirati s nekom drugom. I onda kad sam došao u Zagreb, sam odlučio naći nešto gdje bi malo izbrusio taj talent. I završio sam u školi pjevanja Husar Tomčić. Tamo sam proveo preko 5 godina, ja mislim, u svim programima koji imaju individualno, višeglasno, musicali, gluma, ples, pjevanje, i to me dovelo do kazališta, gdje se opet nisam nikad zamišljao ja da pjevam i plešem. Ja da plešem i glumim, ja želim pjevati samo. Ali evo sad s ovim odmakom vidim da mi je to zapravo puno pomoglo. Iskoristio sam tu poduku da se poboljšam u ovom segmentu kao pjevanja. I mislim da sam sad puno onda i opušteniji na svojim nastupima i lakše se nosim i s tremom i sa tim nekim standardnim situacijama. I Stjepane, pjevala si na slobodu pozvani za vrijeme susreta katoličke mladeži u Dubrovniku. Kako je tvoje iskustvo pjevati duhovnu glazbu? Koliko je to drugačije od svjetovne? Duhovno mi je puno teže pjevati, kako se izrazim, zato što je nekako, smatram da imam veću odgovornost kad pijam to, jer iza tog ipak bilo bi poželjno da i stojim iza tog što pijam. Ovako kad pijam neke svjetovne pjesme i ne moram nužno. Pjevao sam tu himnu Na slobodu pozvani, to je bilo stvarno jedno posebno iskustvo, pogotovo tamo za vrijeme mise u Dubrovniku. Kad sam shvatio da ono što vidim na prvu su samo svećenici, da je iza njih još 30.000 ljudi, samo ovako more, na slobodu pozva. Bio sam više puta i na Bonofestu u Vukovaru i to je bio stvarno jedan prekrasan festival gdje je cijela ta atmosfera bila nekako obiteljska oko njega. Evo, žao mi je što ga više nema, ali vjerujem da će neki novi festivali moći ponuditi takav jedan osjećaj, ali opet kažem, Vukovar je nekako poseban, baš evo ovih dana se i sjećamo te njegove žrtve i jednostavno kad dođeš na to mjesto, poseban je osjećaj.
Duhovnu glazbu volim i uvijek ću ju pjevati, jer to je jednostavno dio mene, malo zvuči kao floskula, ali ono što sam sve do sad i rekao, osjećam se dužan to pjevati. I ona također pomaže i meni, iako to nije smisao, ali kroz nju mislim da mogu doprijeti do ljudi još možda i više nego sa svjetovnom. I nemjerljivo je ono to što kroz tu privilegiju koju imam, što mogu ono donijeti ljudima kroz pjesmu da neko dođe bliže Bogu. Evo Stjepane, nedavno si sa Vanesom Mioće nastupio u Požegi s pjesmom Vjerujem. Pa evo, možeš nam reći kako je to bilo iskustvo pjevati tamo i koja je tvoja najdraža duhovna pjesma? Puno hvala na pitanju. Imam još. I ovoga, i planiraš li možda ti snimiti jednog dana jednu duhovnu pjesmu? Novu. Pa svakako. Imam duhovnih pjesama i planiram ih snimiti. Doduše još nemam svoje, ali evo, krenuo sam ljetos učiti gitaru i mislim da će mi to pomoć da otvorim i taj talent. Samo treba, ja mislim, krenut. Ovoga, pa da ću jednom evo i kao autor imat baš vlastite duhovne i svjetovne pjesme. Najdraža duhovna pjesma? Promijeni me i učini što želiš od mene, evo priznaje. Pobjedio si, slomio si, pokorio si. Bravo, znači Marin Karačić je favorit. Inače moj dobar prijatelj. Pozdravi Marinu. Stjepane, hvala ti puno na ovom iskrenom razgovoru. Sigurno nas mnoštvo mladih prati koji su talentirani i pjevuše doma pod tušem. Ali reci ti njima, što bi ti njima poručio? Tako to krene. Šalim se. Usrete, šta god to bilo, ne mora biti samo pjevanje. Ako to volite, jako ste u tom dobri, isto budite i realni, ali ako to volite, ustrajte, vjerujte, trudite se, radite puno i bit će. Evo ekipa, nadamo se da vam se svidio ovaj video, kako je ne bi kad je Stjepan lah. Ukoliko vam se video svidio, pretplatite se na naš kanal, stisnite ono crveno pretplatite, stisnite zvonce da svaki put kad mi snimimo novi video vi dobijete obavijest da smo ga i snimile. I ako vam se sviđa, naravno, lajkajte nas na Instagramu i Facebook stranici i Stjepana Laha, Stjepan Official. Na Instagram i Facebook stranici. Hvala! Ekipa, vidimo se, komentirajte, pišite nam koje vas teme zanimaju, mi ćemo rado pričati o njima, a do tada želim vam Božji blagoslov. Bok! Bok! Nije to moj, to je njihov. Sorry, držite njihovog izgovora. Ajde, imam. Aha, ja. Kako žena govori, tako i ti. Bola! Ja sam Bosanka, nemoj da počnem. Ajmo naprijed. Od mene, jel? Od odgovora. Od tebe, ajde. Od tebe. Planiram, se kaže.